Kada su prije 2,5 godine ljudi iz tada nove uprave preuzeli Livanjski nogometni klub Troglav, nisu naišli na sjajnu situaciju. Klub koji je nekoć bio ponos livanjskog sporta spao je na poprilično niske grane. O njemu se brinulo samo nekolicina ljudi, a posebno porazan je bio broj djece u mladinskom pogonu koji je uvijek bio jamac za snažan seniorski uzrast. Osnažiti rad sa djecom bio je prvi cilj nove uprave. Jedan od prioriteta je upravo bila omladinska škola, trener, izbor trenera, animacija roditelja, djece i evo danas smo tu, svjedoci ste svakodnevno koliko djece ima. Imamo preko 350 članova, možda sa seniorima i djevojčicama negdje oko 370 ukupno. Što je velika brojka, 2021. godine smo imali po onom što su nam rekli od 70 do 80 članova omladinskog pogona. Klub je nekako bio u nekom derutnom stanju. Broj djece je bio nekih od 80-90 je varirao u tome trenutku. Nekih selekcija i nije bilo, juniorska selekcija uopće tada nije ni postojala. U ovome trenutku sada kad napravimo neku retrospektivu iz onoga perioda od prije 2 godine i sad imamo oko 350 djece unutar škola nogometa. Praktički klub se gradi iz temelja, neke zdrave fundamente smo osmislili. A da bi sve to bilo posloženo kako treba, za svu djecu u omladinskom pogonu, točnije njih 350, trebalo je osigurati dobre uvjete za rad, što je nova uprava shvatila najozbiljnije, pa su napravljeni ozbiljni infrastrukturni radovi. Borimo se da što bolje uvjete imaju. Jednostavno u ovim poslovima koji radimo i tu djeca trenutno malo ispašta, evo rekonstrukcija slačionica, priprema pomoćnog terena za rasvjetu, gužva je sa terminima za trening. Želimo i poboljšati rad sa djecom, znači želimo ove kategorije mlađe gdje ima u pojedinim kategorijama po 60-65 djece, želimo ih razdvojiti. Znači da treniraju, da je 30-ak djece u grupi, ali moramo stvoriti preduvjete. I evo u ove 2,5 godine stvarno radimo puno na infrastrukturi. Treba isto naglasiti da u ovome trenutku imamo reprezentativne, tako bi mogao reći, uvjete za rad. Imamo fantastičan teren sa umjetnom travom, imamo dva terena sa običnom travom. Sada smo u procesu osmišljavanja rasvjete na ovome još jednom pomoćnom terenu. Na umjetnoj travi imamo travnjak koji je osvijetljen, tako da do 10 navečer se može raditi. I evo, to nam je uveliko pomaže da sve omladinske selekcije imaju termine gdje mogu imati dobro organiziran nogometni trening. Mlađa kategorija koju ljudi u nogometnom klubu Troglav namjeravaju posebno ojačati je juniorska, koju uskoro potencijalno vide u juniorskoj premijer ligi. Juniorska kategorija trenutno broji nekih 20-ak igrača zajedno sa starijim kadetima koji su onako dosta napredniji i fizički jači i mogu konkurirati za juniorski sastav, a definitivno imamo u planu u narednom periodu još tih starijih kadeta priključiti tako da napravimo jednu pravu konkurenciju u juniorskoj ekipi. Što se tiče same juniorske kategorije, to je jedna odlična klapa momaka koji vrijedno treniraju, radimo svaki dan i želja nam je sigurno da u narednom periodu se borimo za prvo mjesto, odnosno za ulazak u rang više, odnosno u Premijer ligu Bosne i Hercegovine. Trenutno smo 5. na ljestvici, mi ćemo sigurno napredovati iz treninga u trening, iz utakmice u utakmicu, a želja nam je svima da se borimo za prvo mjesto. A prvo mjesto u svom uzrastu drže kadeti Troglava, tradicionalno godinama ponajbolja selekcija mlađih kategorija. Za sada broje nekih 25 do 30 igrača, što je stvarno jedna sjajna brojka i ako ćemo razmišljati malo unaprijed, mislim da ta brojka može biti samo još veća kad budu dolazile ove mlađe generacije u kategoriju kadeta. Ekipa kadeta je trenutno na prvom mjestu svoje lige. Imamo stvarno dobru ekipu i ako nastavimo s igrama koje smo pokazivali u prošloj polusezoni, nema razloga da se ne nadamo opet prvo mjesto. Uzrasti koji broje najveći broj malih nogometaša su oni pionira i početnika. Ekipa pionira je specifična po tome što je prva natjecateljska ekipa po uzrastu i tu je neka prijelomna stanica za sve koji treniraju, hoće li nastaviti trenirati ili neće. Tu se već, kako se kaže, pravi kategorizacija dječaka gdje oni sami odustaju, gdje ne mogu svi igrati, igraju koji su bolji i koji zaslužuju svojim talentom i svojim vještinama.
i naravno ko trenira i posveti se tome. Imam negdje oko 55 dječaka. Prošlo i na treningu uvijek imamo 40-ak, tako da je fino sa njima raditi. Pa da, prvi malo ozbiljniji trener, nisu više baby, kad počinju malo ozbiljnije učiti igrati nogomet, uživaju u nogometu, razvijaju se, naš je cilj da im to pružimo, tako da uživaju jednostavno u nogometu. A onim najmlađima koji prvi put krenu sa svojim nogometnim koracima, mini limačima, u Troglavu brine dvojac iz seniora, trener prve ekipe Daniel Krivić i njegov pomoćnik Berislav Vrdoljak. Imamo ih od 2017., 18., 19., čak i 20. godišta. Imamo dosta djece u tom uzrastu, ja i Bero radimo s tom djecom i trudimo se da oni u toj dobi zavole nogomet i onda jednostavno neće biti problem ovim ostalim trenerima jer oni će kad tada zavole teško će da se odvoje od lopte. Evo, radimo s njima, trudimo se i dosta dobro izgleda. Imamo dosta te djece i nadam se samo da će biti tako da ćemo nastaviti ovako. Svi se redom treneri slažu da talenata u livenskom nogometnom bazenu itekako ima. Talenta ima itekako, sama činjenica da 10-12 igrača iz juniorskog pogona konkurira i za seniorsku ekipu. Talenata ima u Livnu i uvijek je bilo i bit će, međutim za razvoj talenata treba malo vremena. Radimo nekih 2 godine sa ovom novom ekipom i s obzirom na broj djece koji se trenutno nalaze na omladinskom pogonu, ja sam uvjeren da će vrlo brzo određeni broj igrača iz našeg omladinskog pogona igrati puno ozbiljnije lige nego što je trenutno to ova u kojoj naš seniorski tim igra. Livno je podložno talentima, ali treba u današnje vrijeme još više rada nego što je prije bilo. Talent je bio prije izraženiji, dok danas je većinom samo rad. Kao i svake godine, kao u svakoj generaciji unazad godinama i godinama talenata ima, tako da je na njima samo koliko žele raditi, naravno kako će se sami razvijeti od sebe, to vidjet ćemo u budućnosti, mi se nadamo da će biti i neko od njih igrača ako Bog da. A osim što ulaže u mlade nogometaše, Troglav ulaže i u razvoj njihovih trenera, pa su svi oni u procesu svog nogometnog usavršavanja itekako aktivni. Svi su treneri, što je najvažnije, educiraju se, licencirani, imamo 2 UEFA trenera, 2 UEFA B trenera sa B licencama, odnosno A licencama. Imamo trenere koji su u procesu stjecanja UEFA C licence, tako da su svi treneri educirani i u programu Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine, edukacijskog centra. Postavili smo trenere mlade koji su željni stjecanja novih znanja, jako su entuzijastični i taj svoj entuzijazam prenose na djecu i to djeca i roditelji prepoznaju, a evo kao što sam rekao, najvažnije oni se educiraju i te najnovije trendove pokušavamo implementirati u nogometni trening. U sve pobrojane kategorije važno je naglasiti da se u livenskom Troglavu posebno počelo prije nekog vremena ozbiljno raditi i sa ženskim uzrastima, za koji se nadaju da će uskoro početi i sa natjecateljskim nastupima. Nadaju se ovom, kako mu tepaju livnjaci, gigantu sa zgona, da će dobrim i sustavnim radom sa mladima klub vratiti na staze nekadašnje slave.